Ja sam Ana Perković i dolazim iz Gradskog društva Crvenog križa Donji Miholjac. Nedavno smo osnovali projekt gdje starijim ljudima i općenito ljudima koji su u nemogućnosti otići u knjižnicu svaka 2 tjedna dostavljamo knjige, te sam se nekako najviše pronašla u toj aktivnosti zato što volim vidjeti osmijeh na njihovim licima i popričati o njihovim najdražim knjigama. Ja sam Janja Dujić, dolazim iz Gradskog društva Crvenog križa Donji Miholjac. Imam 17 godina, a ovo mi je 3. godina volontiranja. I za to vrijeme sam naučila puno o životu i kako je on vrijedan. Zahvaljujući Crvenom križu, sada znam kako postupiti u kritičnim situacijama i mogu pružiti pomoć ljudima kada je trebaju. Prije dolaska u Crveni križ mislila sam da je to samo striktno rad na terenu, ali od kad sam dio ove zajednice, shvatila sam da je ona više nego što se može opisati riječima.